Iako u Hrvatskoj, kao i u ostatku svijeta, i dalje vlada recesija, te ljudi rijetko kupuju nekretnine, to ne znači da naši arhitekti i dalje nisu puni inspiracije. Moderna i sofisticirana kuća koja je zaokupila poglede dizajnerskih i arhitektonskih portala svijeta, pa tako i naše emisije, pravi je dokaz neiscrpne kreativnosti arhitekata i supružnika Helene Alfirević-Arbutina te Dražena Arbutine. Meni prije svega imponira da je taj projekt koji sam realizirala zajedno sa suprugom, da je on polučio veliki medijski publicitet. Kuća je možda malo drugačija jer su ljudi više navikli na nekakve kubaste forme i to, a mi smo se tu prilagodili toj nekakvoj organičnoj formi koja je zapravo proizašla od ideje dva oraha koja su smještena na parceli i koja su nam zapravo nekako bila glavna ideja vodilja u kreiranju i smještaju same kuće na parceli. Dva razgranata oraha, osim što daju fantastičnu sjenu s južne strane te ugodan hlad, prožimaju se i kroz cijeli interijer, koji je vrlo otvoren, što formom i bojama, što materijalima poput stakla, zbog kojeg je kuća i relativno transparentna. No uvučeno i veliko dvorište daje vlasnicima dovoljno intime, kao i ugodan boravak s pogledom na prirodu. Na izgled veliku kuću neobičnog oblika dijeli četvoro ukućana s kućnim ljubimcem. Pa ja bih prije svega rekla da tu i nije tako neka veća kvadratura kuće, to možda vara u odnosu na možda tu kubaturu tog centralnog volumena, ali sama kuća je ispod 400 kvadrata. Tu živi četveročlana obitelj sa većom djecom i podijeljena je u zone, znači taj centralni dio koji je zapravo dio gdje se cijela obitelj okuplja, tu je smješten dnevni boravak sa blagovanjem, kuhinjom. I zatim odvojeni paviljoni, jedan paviljon je skroz prizemnica i to je sa dječjim sobama i njihovom kupaonicom, sanitarnim čvorom, i drugi paviljon gdje se nastavlja taj master bedroom za vlasnike kuće sa fitnessom, garderobom, većom kupaonicom. I na tom servisnom dijelu na prilazu su isto tako garaža i gostinski WC. Biblioteka je ovoga isto jedan bitni element u kući, ona se nalazi na galeriji. I sa nje, kad sjedite u foteljama i gledate prema sjevernom dijelu, možete, dok čitate knjigu, uživati u tom pogledu na Dravu. Kuća je rađena na pasivni način zbog izolacije, podnog grijanja, izostakla pa i ventiliranih fasada koji pokrivaju dio njenog eksterijera. Zbog tog pristupa ona nema velikih energetskih gubitaka, a ukućani ne dobivaju velike račune za grijanje. Toplom ugođaju pridonosi viseći kamin smješten u centralnom dijelu kuće. Meni je osobno prekrasno kad u dnevnom boravku možete imati kamin. I imala sam tu sreću da su i investitori bili za takvu ideju i sami su vidjeli da kad sjedite u takvom jednom prožetom interijersko-eksterijerskom ovoga dnevnom boravku gdje ćete lijepo doživjeti taj snijeg vani, da je stvarno dodatan ugođaj i ta vatrica koju ćete onda osjetiti iznutra. Osim kamina, u centralnom dijelu pogled privlače i skulpturalne drvene stepenice koje kao da lebde u zraku. Pogled na cjelokupnu kuću, osim divljenja i strahopoštovanja, izaziva i osjećaj kako je riječ o skupom i luksuznom zdanju koje se rijetko tko može priuštiti, no Helena tvrdi kako to nije slučaj. Ja bih htjela reći da osnovna konstrukcija te, ajmo reći, avangardnije gradnje i te nekakve klasične nema razlike, zato što opeka košta koliko košta, kubik betona košta koliko košta, sad je samo pitanje izričaja i forme. Znači, ti osnovni troškovi gradnje nema nikakve razlike da li je projekt suvremeniji ili nije. Poslije što može koštati, a to može isto tako koštati više i u klasičnoj i u nekakvoj modernijoj kući, su upravo te instalacije koje vi isto tako i kod rekonstrukcije nekakve starije kuće možete staviti od, ne znam, interijerski, ajmo reći figurativno, zlatnih pipa koje koštaju do nekakvih jako skupih instalacija, a isto tako to možete i u modernoj kući. Od projekta do realizacije dug je put, no ovaj je projekt realiziran bez većih prepreka zahvaljujući mnogim faktorima i suradnicima, a ponajprije nadzornoj tvrtki Sirah Projekt. Ova arhitektica vjeruje kako će moderna arhitektura sve više naći mjesta i u Hrvatskoj.
realizirani i nerealizirani projekti Helene i njenog supruga, poput poslovno-stambene zgrade u Osijeku, poslovno-trgovačke zgrade na Vrbanima, Vukovarskog autobusnog kolodvora i mnogih drugih, kao i projektiranje trgovačkog centra IKEA u Zagrebu koji ih tek čeka, samo dokazuju kako je hrvatska arhitektura u jako dobrim rukama.